Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav u vijestima mreže TV Split. 9. Split Pride prošao je bez incidenata, a prema policijskim procjenama sudjelovalo je 300 ljudi. Koje su to poruke poslane s povorke, donosimo u prilogu. 9. Splitska parada ponosa nikad nije bila veća. U potpunosti je uspjela. Nije bilo ni jednog incidenta. U zraku samo poštovanje, ljubav, ples i ponos. Pripreme su tekle s očekivanim poteškoćama, kao i kod svake organizacije. Ipak bilo je tu i prijetnji, govora mržnje, otpora. Već su toliko dosadni s tim komentarima, već 10 godina se ponavljaju. Ja bih im poručila da nas vrijeđaju malo kreativnije. Ne bojimo se zato što vjerujemo da su to prijetnje koje ostaju virtualne, da su to prijetnje na društvenim mrežama. A i eto, zato smo danas ovdje, baš zato da pokažemo evo zašto Pride, zato što postoji ogroman broj ljudi koji su protiv nas. Organizatori su zadovoljni jer kažu kako je Parada ponosa konačno uhvatila korijenje u Splitu. Ove godine su po prvi put paradu financirali građani Splita koji nisu dio zajednice, što dokazuje kako se i svijest građana mijenja. Polako, ali sigurno. Mi u Prideu radimo na tome da se stvori ta svijest među LGBT populacijom, da oni čine jednu manjinu i da se moraju umrežiti i zajedno izboriti za svoja prava, jer to niko neće napraviti umjesto njih. Ovakvi događaji su jako dobri, da se naprosto ljudi naviknu da među nama žive ljudi koji su drugačiji, da to nisu neki marsovci, nego je to naš susjed, da je to naš rođak i da je to naš profesor i možda čak i svećenik. Nekako mi se čini da ponovo negdje raste netrpeljivost i ponovo u medijima svjedočimo mržnji i tako da neko, baš mi je doći na ovakve stvari. Ja bih rekao isto što i Čiro Blažević na spotu za Srpsku demokratsku stranku. Svi su ljudi isti. Od prvog Prajdo sam ovdje iz više razloga. Da pokaže moj grad obraz kao fotograf. Ovo mi je izazov. U svakom slučaju rado sam da se ovo događa u mojem gradu. Ove je godine Pride ugostio i udrugu Aktivist, koja građane potiče na samu inicijativu, a u Đardinu su sudjelovali s akcijom Hrana, a ne oružje. U industriju oružja odlaze milioni, biljoni, trilioni dolara, a zapravo bi se za te novce moglo nahraniti jednu školu svaki dan kroz cijelu godinu. Političara je bilo najmanje, a oni koji su došli kritizirali su gradsku upravu zbog nepodržavanja parade. Želimo što širi prostor slobode, već smo pokazali da se zalažemo za otvoreni i tolerantni Split i u ovakvoj situaciji kada čujemo govor mržnje i prijetnje organizatorima, pogotovo smo uz njih kao i svake godine. U posebnom se društvu danas? Jesmo i nešto više će vam o tome reći i kolegica Magiljanović. Je, tako je, danas je s nama opara, ali nažalost samo kartonski. Ovo je zapravo jedna samo simbolika, da ispravimo grešku gradonačelnika koji danas ovdje nije s nama. A gradonačelnik je često u kampanji svojoj za gradonačelnika spominjao Split za sve, a onda kada to treba pokazati, nema ga. Povorka je krenula iz Đardina preko Marmontove do Narodnog trga. Tamo su se organizatori obratili okupljenima. Ako ste hrabri, ponosna sam na vas. Hvala svima koji nisu dio zajednice, ali su nas došli podržati. I hvala vama koji jeste dio zajednice, koji ste toliko hrabri da ste tu i da se borite svaki dan. Nakon pijace, povorka se vratila u raspoloženom tonu u Đardin, gdje se zabava nastavila do večernjih sati. Povorka ponosa, poručili su organizatori, nije tu da provocira, nije tu ni da nameće, već da okupi LGBT zajednicu te obrani njihova osnovna ljudska prava koja su zaštićena i Ustavom. Fakultet elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje domaćin je još jednog međunarodnog susreta koji će se održati na Braču uz podršku ICT županije. Što će IT-evci imati priliku čuti, saznati i naučiti, provjerila je Tina Kačunko. 4. međunarodna multidisciplinarna konferencija o pametnim i održivim tehnologijama Splitech bez sumnje prelazi dosadašnje postavljene granice. Očekuje se dolazak preko 500 domaćih i inozemnih gostiju iz više od 30 zemalja. Ono što je, ja mislim, interesantno kod Splitecha je da on nekako gravitacijski privlači mlađe ljude i ima atraktivne teme. Znači, to je jedna interesantna hibridna konferencija između
nečega što je danas ključ svega, to je energija, energetika, ali naravno tu su pametne tehnologije, IoT, ICT, bez toga jednostavno jedno bez drugoga neće moći ići. Ugledni znanstvenici i stručnjaci iz akademske zajednice, gospodarstva te javnih institucija okupit će se kako bi razmijenili znanja na području pametnog okružja grada, energije i inženjerskog modeliranja te zdravlja. Što se tiče samog znanstvenog dijela, znači keynote i pozvanih predavanja, imamo profesora Luigi Azzorija koji je čovjek koji je vodeći znanstvenik u području IoT tehnologija. Doveli smo isto gospodina Davida Wilkinsona sa University of British Columbia koji je među, ako gledate u inženjerstvu, među top 10 sveučilišta. Reću samo da je on bio čovjek koji je vodio tim koji je pustio prvu litij-ionsku komercijalnu bateriju. Također smo i predvidjeli jedan okrugli stol koji se tiče edukacije u inženjerstvu. U sklopu konferencije 21. lipnja na FESB-u će se održati IoT dan, gdje će domaće inozemne tvrtke iz IoT sektora uz predavanje prezentirati svoje proizvode visokotehnološkog nivoa, te će predstaviti studentima različite mogućnosti suradnje, prakse i zaposlenja. Imat ćemo 3 do 4 međusobno povezane stvari. To će biti izložbeni prostori koji će se cijeli dan, gdje će ljudi moći, studenti, svi prisutni vidjeti kako ljudi su mogli realizirati kroz praktična demo svoje uspješne produkte. Imat ćemo cjelodnevne prezentacije gdje ćemo imati predstavnike firmi iz domaćih i stranih tvrtki. Ono što je isto bitno naglasiti je da organiziramo 3 praktična predavanja. Imat ćemo predstavnike dosta uspješne firme iz Osijeka, kod čega će studenti moći vidjeti na koji način praktički 1 sat povezati uređaje na internet. Također će 2 firme iz Italije prikazati kroz praktičnu radionicu na koji način se može jednostavni način uređaj povezati na internet. Splite konferenciju podržala je Splitsko-dalmatinska županija i najpoznatiji hrvatski inovator u automobilskoj industriji. Mislim da su ovakvi događaji konferencije jedinstvena prilika da ljudi vide što se sve događa sa znanstvene strane u svijetu, ali isto tako sa strane same industrije, gdje mogu dobiti, ajmo reći, jedan opipljiviji dojam kako to izgleda u samoj praksi, s čime se to tvrtke na svjetskoj razini bave i s kojim tehnologijama rade. U ovoj konferenciji dolazi do spoja 2 vrlo bitna segmenta, znači znanstvenog dijela studenata, profesora, istraživača, ali onda i praktičan dio koji se ocrtava u ovom IoT danu, znači gdje svoju priliku za pokazati što su naučili, što rade, imaju čak i studenti, tvrtke, svi oni koji se znači bave konkretno primjenama IT i IoT tehnologija u konkretnim nekim primjenama. Drago mi je da možemo ugostiti sve drage i vrhunske znanstvenike koji će ovdje imati svakako šta reći i naravno da našim studentima možemo približiti sve te važne, bitne, najnovije teme o kojima se priča i koje se u svijetu događaju. Splite konferencija započinje sutra u Bolu na Braču, gdje će se nakon 3 dana preseliti na splitski FESB, gdje će se održati jednodnevna IoT radionica. Ministarstvo regionalnog razvoja je u fondova s Europskom investicijskom bankom organizira konferenciju na temu investicijske platforme pametnih otoka i gradova u Europi, koja se održava na otoku Hvaru. Na konferenciji sudjeluje i resorna ministrica Gabriela Žalac. Naime, cilj je upravo kroz politike regionalnog razvoja uz sredstva iz EU fondova ojačati ruralna područja, ali i nastaviti razvijati gradove. Raspravljat će se o pitanju širenja mreže pametnih gradova na otocima kako bi se osigurao ostanak stanovništva. Također, govora će tijekom dana biti i o prometnoj infrastrukturi kao i gospodarenju otpadom, dok će se za temu dana organizirati završni panel nove investicijske platforme pametnih gradova i otoka u Republici Hrvatskoj. Važnost konferencije upravo je u činjenici kako su spomenute teme prioriteti za vrijeme predsjedanja Hrvatske Europskom unijom u prvoj polovici godine. Splitsko kulturno ljeto je počelo, a s njim i niz atraktivnih događanja. Jedno takvo je manifestacija Fešta okonja i tovara starega Splita.
Prilika je to da nakon 70 godina tradicionalna kočija izađe na splitske ulice. Prvu vožnju nije propustila ni Vesna Vujević. Feštal konja i tovara staroga Splita održala se na Matejušci. Iznenadila je i domaće goste. Pa Matejuška je sama srž staroga grada Splita, a budući da smo mi edukacijski budući centar za izvorne pasmine, povezani smo, nužnosno povezani sa starim arhaičnim izvornim životinjama. Na Matejušku su došli konji iz Cetinske krajine. Doduše ova ovdje curica je iz Slavonije, najdovezena iz Slavonije, čistokrvna lipicanka iz Ergele Medvidović iz Sikirevaca. I danas će biti s njima vožnja do Zvončaca. Tako je, mi smo sada izašli iz Ološkoga, gdje su oni došli nama u goste i radimo jednu kružnu vožnju Zvončac, Matejuška, Sveti Frane. Ideja je da ova vožnja kočijom postane dio ponude u turističkoj sezoni. Primjerice, vožnje kočijom u Zagrebu jako su popularne, a počinju ih voditi i na otocima u sezoni. Veći dio naših sugrađana ne zna da je negdje s kraja 19. na početak 20. stoljeća širenjem grada postojala potreba za javnim prijevozom. Upravo evo, ovo prometalo iza mene u stvari bilo sredstvo javnog prijevoza. Nije se baš nešto predugo bio i omnibus, ono na kraju dolaze i auta. Zadnja kočija, koliko znam, je nestala iz Splita negdje krajem Drugog svjetskog rata. Karovi, dakle ona zaprežna kola su se zadržala tamo negdje do 80-ih. Događaj je trebao trajati 3 dana, no zbog radova na Marjanu druga 2 dana će se održati u rujnu. Temperature će tada biti niže, pa će i konjima biti lakše. Društvo su konjima činila i 2 tovara iz splitskog zološkog. Ovo im je drugi izlazak u grad. Planiraju ih još mnogo. Željeli bi zapravo, osmislili smo jednu turističku turu koja zapravo omogućuje turistima da upoznaju cijeli Marjan uz pratnju magaraca, se obiđu svi benanski toponimi, završi se sa nekakvim piknikom i ovom prilikom zapravo želimo to početi promovirati u gradu kao nekakvu novu ponudu turističku. Tradicijske beštije idu samo uz tradicijsku glazbu. Nalazim se u prekrasnom društvu, vi ste iz pretpostavljam kulturno-umjetničkog društva. Brodosplit, da. I danas ćete tu odplesati. Stare splitske plesove. Recite vi meni koliko vama treba iskreno vremena da navučete te nošnje? 10 minuta. O, to je ispraksirano. Imamo praksu, da. Je li moguće danas negdje kupiti staru splitsku nošnju? Jako, jako teško. Pa eto, možda ako neko ima. Većinom je to u etnografskom muzeju. Je li ima interesa mladih djevojaka i mladića za plesove? Pa više djevojaka, uvijek fali mladića, a ovih puta i pozivam da se dođu družiti, inače putovanje. Trebamo biti čuvari kulturne baštine i čuvarice. Ma da šta mislim, ma konačno? Nešto najljepše, ma mislim 100% sam za to. Lipo je, lipo da se ovakve stvari događaju, da se vraćamo našim iskonima. Divno da bude što više ovakvih događanja, jer to fali nama, Spličanima, a kamoli ne turistima. Izvrsna ideja koja je napokon sprovedena u djelo. Nakon pjesme i plesa krenula je i vožnja. Cijena je simbolična, a najviše su joj se obradovala djeca. Nisu ni stariji bili ravnodušni, jer su galop konja i kočija, barem za Split, uistinu čaroban prizor. U nastavku slijede sportske minute koje donosi Hrvoje Šibenik. Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u sportske minute u vijestima mreže TV Split. Hrvatska daljinska plivačica Dina Levačić opet se odlučila na zaista impresivan pothvat. Dina je plivala humanitarni maraton od 25 km na relaciji Šolta-Split. Točnije je krenula iz Maslenice, a cilj je bio na Splitskoj rivi. Kada je riječ o humanitarnim prigodama, Dina Levačić uvijek pokaže svoje veliko srce. I ove godine tako preplivala dionicu od 25 km od Šolte do Splitske rive, a sve za košarkaški klub Invalida Split. Što se temperature tiče mora, bilo je super. Meni je možda čak na momente bilo malo pretoplo, ali bilo je malo, kako bi rekli, grbavo, bilo od početka dosta valova. Tu pri kraju, nakon čiova je bila i malo struje, pa se malo sve zakompliciralo.
Ali evo, na kraju se dobro završilo. Malo me pri početku, kako je bilo skroz vedro i sunce, ošamutilo i bilo i vruće vanka, pa me malo to nekako izneredilo, ali bitno je da je završilo dobro. Upravo humanitarna nota ovog Dininog pothvata nije uopće pitanje dovodila hoće li uspjeti u svom naumu. Bilo na trenutak kad mi je bilo nekako dosta teško psihički, ali baš što zbog toga, zašto razlog zbog koji plivam, je nekako tjerao naprijed, jer evo, ljudi za koje sam ovaj put plivala stvarno nadilaze svoj cijeli život, svakakve prepreke i još uvijek svakodnevno, pa onda šta je onda da ja to isplivam, mislim da je mala stvar usporedbi s onim se oni stvarno bore svaki dan. Ovo je veliki plemeniti prije svega pothvat, a reka bi za naš klub da će to značiti mnogo, jer to su jednako lica sportska koja nama služe za igru. Mi smo mladi klub koji tek jako malo postoji, tako da Dini na pomoć, sam njen imidž već marketinški koji je stvorila, a i podvizi koje je napravila u životu, nama više struko donose na svim poljima, tako prvenstveno reka bi humanitarna ova crta koja će donijeti tako lica i to sve i suradnja s gradom Splitom koju nam je ona isto otvorila vrata i ostvarila nam puno donosi, tako da svakam čast na tome, mi smo iznimno zahvalni i sretni. Ovo je već četvrto Dinino humanitarno preplivavanje. Ideja se pokrenula kad sam ja upisala faks, znači rehabilitaciju na edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu, i bila je nekakva ideja da spojim svoje buduće zvanje i ljubav prema plivanju. Evo, sad četvrti put plivam, za nekih 10 dana ću diplomirat, tako da ću početi i to zapravo raditi. Evo, ja se nadam da će ova humanitarna akcija i dalje ići iz godine u godinu, da ćemo još koju udrugu, klub, bilo šta možda im pomoć, ne samo financijski, nego i da se čuje za njih, za ono što rade i da ljudi vide kakve sve postoje, što sve postoje zapravo u našem gradu, ali i šir. Uskoro Dinu očekuju novi izazovi. Ovaj pothvat od 25 km bio je uvertira za ponovni pokušaj preplivavanja 54 km duge dionice od Visa do Splita. Isto je pokušala i prošle godine, ali je struja bila prejaka i nije uspjela. Dodjelom nagrada najboljim jedriličarima uspješno je završena 66. Splitova regata krstaša u organizaciji jedriličarskog kluba Split. Prva etapa utrke krenula je u petak iz Splitskih vrata pa do Jelšanske luke, a u nedjelju se vozila završna etapa od Jelse do Spinuta. Uspješno je završena još jedna 66. Splitova regata krstaša. Prva etapa utrke krenula je u petak iz Splitskih vrata pa do Jelšanske luke, a u nedjelju se vozila završna etapa od Jelse do Spinuta. Imali smo prijavljenih 37 jedrilica, od toga su 34 nastupile, imaju plasman, 3 nemaju. Odaziv inače na ovu regatu, ljudi su jako zadovoljni, to je jedna regata koja potiče ljude da dođu u Jelsu, da se družimo tamo, imamo jedno druženje svaki put u petak, imamo organiziran ručak u subotu. Ove godine smo imali turnir, prvi tradicionalni turnir u Balotama, imali smo jedrenje u malim jedrilicama modelima, to ćemo sad uspostaviti u klubu, opet povijest modelarske sekcije imali smo dugu i sad želimo ponovno uspostaviti modelarsku sekciju, tako da smo sad imali jedan motivacijski pokaznu regaticu malih modela, Dragon Force 65. Osim toga svega bio organiziran šetnja po Jelsi sa vodičem koji je upoznavao zainteresirane članove regate, regatijere sa znamenitostima grada Jelse. Tako da su ljudi jako zadovoljni i sada kažem to veliko finale, znači mjesto na gradele, podjela, druženje i prepričavanje dojmova s regate. Najbrže vrijeme postigla ekipa s jedrilice Bare 5 koji su odnijeli ukupnu pobjedu, ali pobjedu u svojoj kategoriji. Ludnica, to je prava dalmatinska regata, vitar od 0 do 20. Topili se i onda čekali recimo jedno najmanje pola sata na vratima. To je po običaju, naravno, i poslije toga su ovi drugi koji su nas prošli čekali nas, pa smo njih uhvatili. A lijepa regata je bila prekrasna, prekrasna. Mi smo bili pobjednici i prema tamo, tako da smo imali tu neku malu zalihu u vremenu, a ovdje nas na povratku nisu uspjeli ostaviti dovoljno, odnosno malo smo mi imali nesreće, malo oni. Na kraju smo iskompenzirali to što smo zaostali bili u vratima i eto,
ušli drugi sve skupa i kad se zbroje vremena smo prvi. Bilo je vruće i bilo je dosta vitra i stvari je bilo super. Super su bili uvjeti i buška, regata i konkurencija nam nije dala disat kao ni mi njima. I ispalo je sve skupa na kraju fenomenalno i za nas, iako mislim da ni oni nisu baš nezadovoljni. Tako da. Sudeći prema najavama, sljedeće godine nas očekuje još masovnije i neizvjesnije 67. izdanje Splitove regate Krstaša. U polufinale završnice juniora za ulazak u prvu hrvatsku nogometnu ligu, juniori Solina u Karlovcu su uvjerljivo slavili nad vršnjacima iz Bjelovara sa 3-0. Sljedeci za Solin bili su Simpson u 44., Laušić u 55. i Veljača u 76. minuti susreta. U drugom polufinalnom susretu Orient je bio bolji od Cibalije rezultatom 1-0. Finalni susret za ulazak u prvu HNL za juniore između Solina i Orienta igra se u Karlovcu u četvrtak 20. lipnja s početkom u 18 sati. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste vijesti Mreže TV Split. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite s nama jer slijedi i vremenska prognoza, te naravno i dalje pratite program Mreže TV Split.